Dobrodošli u Farmu, udaj medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 914. izdanju vam donose odgovore na sljedeća pitanja. Kako su majske kiše uticale na useve u Južnom Banatu? U kojoj meri će izmena zakona o zaštiti bilja promeniti praksu domaćih poljoprivrednika? Da li je proizvodnja Aronije opravdala očekivanja jednog Mačvanina? Zašto volja neba i dalje naplaćuje visok danak čak i u našim tradicionalno najpoznatijim voćarskim regionima? Na koji način jedan mladi inženjer prehrambene tehnologije u uzgoju bukovače postiže zavidne rezultate? Šta čini jedinstvenim koncept seoskog turizma porodice Petrović iz okoline Mionice? Vreme je za talisman protiv divljeg sirka. Sponzor vesti Galenika Fitofarmacija. Republička direkcija za robne rezerve objavila javni poziv za naturalnu razmenu od 10.000 tona merkantilnog kukuruza za tovnu junad. U razmeni mogu da učestvuju registrovana poljoprivredna gazdinstva, zemljoradničke zadruge i preduzetnici koji imaju proizvodnju tovne junadi. Paritet je 15,3 kg merkantilnog kukuruza za 1 kg junetine. Minimalni uslovi koje moraju ispunjavati primarni poljoprivredni proizvođači u vreme prijavljivanja na javni poziv su posjedovanje minimum 5 grla u tovu, a maksimalno 30 tovnih junadi. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović je najavio usvajanje novog pravilnika koji će se odnositi na prodaju robe biljnog porekla u seoskim gazdinstvima, a koji bi trebalo da bude donesena jesen. Tu se pre svega misli na kompote, džemove i sve druge proizvode od voća i povrća i tu se daje seoskim gazdinstvima mogućnost da za male serije ne moraju da budu organizovani kao industrija, nego samo da zadovoljavaju bezbednosne kriterijume i da mogu da izađu na tržište, jer će imati na svom proizvodu oznaku države o kvalitetu proizvoda, pojasnio je ministar. Grad i obilne padavine ovog proleća kao i majski sneg u pojedinim područjima Srbije doveli su do toga da će ovogodišnji rod malina biti najmanji u posljednjih 30-ak godina. Berba ovog voća uskoro treba da počne u zasadima na nižim nadmorskim visinama, a hladnjačari nude cenu od 100 dinara po kilogramu, dok voćari smatraju da ona ne bi trebalo da bude manja od 140 dinara. Iako im je cena niža nego ikad, od 2 do 2,5 evra po kilogramu žive mere, oko 30.000 pešterskih jagnjadi izuzetno kvaliteta ovog proleća nema ko da otkupi, pa stočari strahuju da će morati da ih hrane sve do jeseni, a možda i tokom zime. Jedini kupci su nakupci iz Crne Gore koji nude vrlo nisku cenu jer znaju da nemaju konkurenciju i da su stočari prinuđeni da stada prodaju bukvalno za bagatelu. S druge strane, uzgajivači goveda dobro prolaze jer su telad dvostruko skuplja od jaganjaca. Posle 40 kišnih dana domaći ratari su najzad odahnuli i ove tople i sunčane dane koriste da obiđu useve, provere njihovo stanje i ukoliko agrotehnički rokovi nisu prošli, zaštite biljke od bolesti koje će se neminovno javiti. Kakva je situacija u Južnom Banatu? Proveravali smo u Poljoprivrednoj stručnoj službi Instituta Tamiš u Pančevu. Banatski ratari su tokom majskih kiša svoju muku okretali na šalu i govorili da s obzirom na vijetnamsku klimu i proizvodnja treba da bude takva, te da je zapravo najbolje da se preorijentišu na pirinač. Ovde je za 25 kišnih dana palo 137 litara vode po kvadratnom metru, te je zakasnila setva svih prolećnih kultura, a ono što je posejano kasnilo je sa porastom. Za Banaćane najvažniji usev kukuruz nije imao problema zbog kiše, ali je hladno vreme drastično usporilo njegov rast. Kod kukuruza je bilo primetno da je on zbog niskih temperatura u toku maja meseca nije stao sa rastom i razvićem. On je u stvari prestao da se izdužuje, nije se izduživao, ali je praktično jednostavno on izbacivao listove i listovi su se pojavljivali jedan, drugi, treći, četvrti, već je kritično za zaštitu kukuruza. Peti, šesti, sedmi, osmi, on ostaje jako nizak. I obilazak samih polja poljoprivrednim proizvođačima je sugerisan da ako već dođu do njive, da izađu iz traktora, da prebroje listove i da vide da li su zakasnili sa tretmanima sa unapred nabavljenom hemijom ili nisu zakasnili. Naš sagovornik napominje da kukuruz uz deficit u rastu može vrlo brzo da nadoknadi ukoliko potraju ovi lepi dani, jer u uslovima toplog vremena i uz dovoljno vlage u zemljištu ova ratarska kultura može dnevno da poraste i do 25 cm. S druge strane, u pšenici ima dosta štete, što zbog lošeg vremena, a što zbog pojave fuzarijuma, protiv koga usevi nisu na vreme tretirani. Dodatne probleme proizvođačima hlebnog žita mogu da donesu i velike vrućine. Ja očekujem da, što je za pšenicu bitno, ne bude tako velikih i naglih, da kažemo, promjena, odnosno da nemamo klasične toplotne udare gdje je dnevna temperatura 32 stepena, a noćna temperatura prelazi 22. Tada dolazi do presecanja faze zrenja, jer sada je pšenica negdje na kraju mlečne zrelosti, početak voštani kod nekih sorata, sredina voštane zrelosti. I ako se to naglo prekine, mi praktično nemamo zrno se na neki način pretvori u tom momentu naglo gubljenja vlage, ono se pretvori u pirinač i ta pšenica zaista ima niži prinos. Na osnovu trenutnog stanja u Institutu Tamiš rod pšenice u Južnom Banatu procenjuju na oko 5 tona po hektaru, što je za 2 tone manje od višegodišnjeg proseka. Stručnjaci ove referentne naučne ustanove još jednom opominju da je intenzivna obrada zemljišta, što je uobičajena praksa u Srbiji, pogubna po njegov mehanički sastav, te da zapravo od njiva pravimo betonske ledine. U uslovima velikih kiša, poput ovogodišnjih, to stvara dodatne štete u usevima. Pa sada za uslove jeste adekvatna međunarodna kultivacija kod onih kukuruza i suncokreta i soje gde može da se uđe u njive. I bilo bi neophodno na neki način to da se uradi, jer vrlo intenzivna obrada zemljišta koja je doprinela kod većine poljoprivrednih proizvođača da su količine padavina, jačina kiše i količina padavina jednostavno razbili strukturne agregate zemljišta i čestice i napravili su pokoricu s jedne strane, s druge strane vodoležaj i omogućili su da se tako usitnjene čestice zemljišta spuštaju dole u predeo formiranja pružnog đona. Ovaj prilog smo snimali na oglednoj parceli instituta gde je primenjena takozvana redukovana obrada i na licu mesta se uverili da je zemljište u daleko boljem stanju nego na susednjoj njivi koja je obrađivana na uobičajeni način. Koliko prikažete razlike u samoj parceli kod vrlo intenzivne obrade i obrade koja precrtane pripreme zemljišta, znači koja je intenzivna, duboka i one koja je urađena, da kažemo, u jednom prohodu, samo jedan prohod, vodilo se računa o dubini do koje se obrađuje, obrađivalo se do dubine setve nakon zatvaranja brazda. Korišćeni su dupli točkovi da ne propadaju veliki traktori. Onda možda se vidi kakva je zemlja ostala iza i kako izgledaju. Ne samo usevi, jeste da je usev kasnije posijan, ali treba pogledati kako izgleda zemljište. Institut Tamiš već godinama na svojim parcelama praktikuje ovakvu obradu zemljišta i uprkos tome što njihova praksa glasno govori o odličnim iskustvima i velikim uštedama, ratari se i dalje drže uobičajenih načina obrade zemljišta koji na duži rok mnogo koštaju. Možda će ih evidentne promene klime naterati da se i oni menjaju. Jun je mesec kada je sezona na vrhuncu za leskovačke povrtare. Naime, velika većina pokušava što ranije da proizvede robu kako bi uhvatila više cene na tržištu. Međutim, uvoz povrća iz Makedonije i Albanije već godinama minira našu proizvodnju, te je nezadovoljstvo južnjaka sve veće. Na sve probleme i nebo im je ove godine okrenulo leđa, pa se očekuje jedna teška sezona za sve proizvođače. Badince, selo plastike. Pogled iz vazduha sve govori. Na sve strane prostiru se plastenici, a gotovo da nema domaćinstva koje ne živi od povrtarskog posla. Istina, kažu lokalci, nekada je ovo selo bilo mnogo bogatije ljudima, međutim suočeni sa sve manjom zaradom od povrća, zov inostranstva postao je privlačniji, te je u ovom kraju odliv stanovništva možda i najizraženiji. Oni koji ostaju bore se sa problemima kako znaju i trude se da površine koje posjeduju što je moguće bolje iskoriste za punjenje kućnog budžeta. Jedan od njih je i gospodin Tomica Ilić. Nekih 10 godina ja radim ovo kako mi je otac predao. Imam nekih 50 ari, sve je pod plastenici. Znači na otvoreno ne sadim ništa, pošto vreme je sve lošije i lošije svaku godinu, tako da sam prešao sve u plastenici. Trenutno 90% mi je paradajs, ovi 10% sadimo nešto paprike, nešto krastavac za naše potrebe, nešto malo izađe na pijac. Moj paradajs trenutno ide na kvantaš u Leskovcu, nešto dajemo kući, kako kad, borimo se, kad damo kući, kad idemo na kvantaš. Borba na tržištu svake godine je sve teža, kupci su sve probirljiviji, te svake godine postavljaju nove uslove poslovanja. Ipak Tomica uspeva da izađe na kraj sa njima, te on proda sve što proizvede i sve to zahvaljujući kvalitetu svoje robe. Svaki od kupaca, natkupaca koji dođe traži krupniju robu, neće niko sitno. Traži se neka četvorka, nešto otprilike u stilu 220-250 grama. Pribjegavamo raznim prihranama, raznim đubrivima, provetravanjima. Sad su se pojavile neke sorte, mnogo jače, mnogo bolje. Nije kao ranije što je bilo. Do kvalitetnog paradajza je ove godine bilo teže doći usled loših vremenskih prilika tokom proleća. Ipak ovaj povrtar je uspeo u tome, što se ne može reći za veliki broj njegovih kolega. Trenutno je sad lošo vreme, mnogo su oblačni danovi, kišni, tako da ima stvarno kod nekih drugara, prijatelja problem. Kod mene trenutno nema, zaštitio sam to. Imaju bolesti, imaju venuće, šta ja znam, vidim venu paradajz i nisu ljudi koristili ili pa nije na vreme odrađeno. Svi kažu da je do vreme sad, to niko ne zna. Znači, ima kod njih 60-70% nije dobro. Znači, sve od vremenski uslovi, nema sunčani dan i mnogo su malo. Berba je počela u plastenicima našeg sagovornika. Međutim, već po početnoj ceni paradajza se vidi da će prošla sezona biti profitabilnija od ove. Sad trenutno na današnji dan je cena negde oko 70-75 dinara po kilogramu, dok je albana 60. Trenutno nije loš, ali to će vrlo brzo da padne. Znači, sve zavisi ko ga odradi, šta ga odradi, sitnija roba, krupnija, znači zakon tržišta. Krupnija roba ide, sitnija ostane, oni spuste cenu, poslije krupnije ide po drugu cenu, znači drugi, treći dan, već kako to ide. Prošla sezona je bila, više sunčani dana je bila, ali je bio skuplji paradajz u startu. Negde oko 100 dinara je krenuo. Sad je u startu, znači lošije. I ove sezone u Leskovcu sa prvim paradajzom iz domaće proizvodnje stigao je i albanski i makedonski, što u velikoj meri utiče na smanjenu zaradu naših proizvođača. Cena je sad trenutno njihov 60, ali prolazi. Njihov je bio i 40 dinara. Trenutno sad imamo i makedonski, on je malo skuplji, znači 80-85 dinara. Znači najveći problem imamo s uvoznici. Da nisu oni naš paradajz bi išao i bolje i lepše i lakše bi se prodavao. Tako je godinom. Svaku godinu je sve grđe i grđe. Iako svi leskovački povrtari gotovo sve nade polažu u paradajz, ovog proleća čini se da im je neko drugo povrće donelo osmeha na lice. Kupus stigao mi je malo ranije nego obično, znači nije bilo loša cena, bio je nekih 90-100 dinara kilogram. Tako da je, a imali smo sreću da je makedonac bio 80 dinara, tako da je naš izašao. Mi mora sve da radimo pa šta zakačimo da bi imali da preživimo. Ako sadiš sve jedno, možda pukneš pa nemaš onda ni za ništa. To je recept i za ubuduće našeg domaćina. Dominiraće paradajz u plastenicima, međutim uvek će se provlačiti i neko drugo povrće jer je povrtarstvo postalo vrsta lutrije gde se ne zna kakav će ishod biti na kraju. A što je više lozova u igri, to jest više vrsta povrća u proizvodnji, šansa za dobitkom je samim tim i veća. Galenika Fitofarmacija preporučuje. U prethodnom periodu velike količine padavina i kolebanje temperatura dodatno su komplikovali voćarsku proizvodnju. Međutim, u zastima gde je sprovođena pravovremena i intenzivna zaštita i ishrana, kao i u ovom zasadu jabuke u kome se danas nalazimo, u Vinči zdravstveno stanje je dobro. Imam dosta, znači u podzasadima, da kažem, jabuke, breskve i nektarine, okvirno oko 15 hektara i znači ništa ne prepuštamo slučaju, znači ti preparati koje primenjujemo moraju biti sigurnog dejstva i to, tako da ne smemo se igrati jer jedan pogrešan tretman u određenom trenutku može upropastiti, da kažem, ceo rodni potencijal za trenutnu godinu. I zato sarađujem sa Galenikom Fitofarmacijom. Zasadi jabuke se trenutno nalaze u fenofazi intenzivnog porasta plodova. U narednom periodu našim poljoprivrednim proizvođačima stručni tim kompanije Galenika Fitofarmacija preporučuje primjenu preventivnog fungicida Galileo u cilju suzbijanja prouzrokovača biljnih bolesti. U zasadima jabuke je potrebno nastaviti i sa suzbijanjem prouzrokovača pepelnice. U tu namenu Galenika Fitofarmacija preporučuje primjenu preparata Foton, preparata koji izvanredno deluje na višim temperaturama. S obzirom na to da se u narednom periodu očekuje porast temperatura, aktivnost štetnih insekata će biti pojačana. Na terenu je ustanovljeno da će vrlo brzo krenuti let leptira druge generacije jabukinog smotalca kao i polaganje jaja. Našim voćarima kompanija Galenika Fitofarmacija preporučuje primjenu preparata Harpon, preparata koji pored dobrog delovanja na larve pokazuje izvanredno delovanje na jaja, i to na dva načina. Prvi način delovanja preparata Harpun je kada se sveže položene jaja istretiraju ovim insekticidom, a drugi način delovanja je kada se polože jaja na površinu istretiranu Harpunom. Zbog produženog delovanja preporuka je da se preparatu Harpun doda i preparat Asterija kao partner u suzbijanju kako jabukinog smotalca, tako i biljnih vaši koje se mogu naći u zasadima jabuke. U narednom periodu, nakon porasta temperatura, u zasadima jabuka će doći i do pojačane aktivnosti fitofagnih grinja. Preparat Uranus odlikuje veoma dobra translaminarna aktivnost sa lica na naličje lista i veoma dobro delovanje na jaja i mlade nimfalne stadijume grinja, dok preparat Abastate odlikuje veoma dobro delovanje na odrasle forme fitofagnih grinja. U zasadima kruške je u toku polaganje jaja i piljenje larvi druge letnje generacije kruškine buve. U cilju suzbijanja i maga mladih larvenih stupnjeva i sveže položenih jaja, kompanija Galenika Fitofarmacija preporučuje primjenu insekticida Harpun i Kulisa. Pored intenzivne zaštite, u narednom periodu voćarskim zasadima je preporuka da se nastavi sa intenzivnom ishranom, i to primjenom đubriva na bazi kalcijuma. Stručni tim kompanije Galenika Fitofarmacija preporučuje primjenu preparata Fertigal Ca Bor. Primjena navedenih preparata za zaštitu ishranu bilja našim poljoprivrednim proizvođačima garantuje siguran rod i dobar prinos. Već dugi niz godina koristimo u zaštiti svojih zasada preparate Galenike Fitofarmacija i iskreno vam kažem, zadovoljan sam sa njihovim dejstvom i cenom, i tako da i u budućnosti planiram da ih i dalje koristim u zaštiti svojih zasada. Najbitnije je ta sigurnost, pouzdanost. Kada s tim odradim, znam da će delovati, da jednostavno sam miran tih 10 ili do 14 dana, zavisi u kom je fenofazi se nalazi, da kažem, moj zasad, da li jabuke ili breskve i tako. Aronija. Biljka sa severnoameričkog kontinenta pre nekoliko godina visoko se pozicionirala na listi želja srpskih voćara zbog informacija o njenim lekovitim svojstvima i jednostavnom načinu uzgoja. Tom trendu nije odoleo ni naš naredni sagovornik iz Mačve. Da li je doneo ispravnu odluku, saznaćete u reportaži koja sledi. Naš domaćin, gospodin Momčilo Šarčević iz Matijevca u opštini Vladimirci, deli sudbinu drugih zaposlenih u velikim kompanijama i fabrikama. Nesiguran u trajni izvor prihoda i egzistencije, rešio je 2013. godine da se obezbedi i dopuni kućnu kasu. Analizirao je ponudu na tržištu i pun entuzijazma uplovio u poljoprivredne vode, tačnije proizvodnju voćke o kojoj se u to vreme mnogo govorilo, Sibirske borovnice, Aronije. Pre zasada nosio sam zemljište na analizu. Ovdje je malo kiselo zemljište, pH vrednost je 5,7 kiselost, tako da odgovara za nju. Predeo je, kao što vidite, prirodno ovako naklonjen bio mi da nije ravan, malo ima nagiba, što odgovara da voda ne leži u njoj. Nije zahtjevno, nema nikakve herbicide, pesticide, ništa ne. Samo stajnjak ovčiji stavljam prirodni, to je, i vodu po potrebi, što je najbitnije u julu, avgustu mjesecu, kad puni svoju bobicu, svoje zrno. Značajnu ulogu u podizanju ovog zasada odigrala je pre 6 godina lokalna samouprava. Oni su mi dali ta podsticajna sredstva, ta direkcija za poljoprivredu opštine Vladimiraca, beskamatno na 5 godina i ja sam to njima vratio. To je da i pomogli su mi u kopanju dubinskog bunara i tu sam im zahvalan. Imao sam i subvencije te prve godine kad sam podigao zasad sa kojima sam sistem postavio i da nije bilo njih ne bi mogao podići. Iako u ovom zasadu sa 2800 žbunova inače nema mnogo posla, kada se pak približi vrhunac sezone, naš domaćin uzimao godišnji odmor u fabrici u Šapcu kako bi ispratio sve aktivnosti u proizvodnji i preradi aronije. Pere se u avgustu mjesecu. Znači, treba da se prati koliko ima onih brikseva, koliko ima slasti. I znači tu neki od 18 do 20 kad ima, onda počinjem verku. Kako sam čitao, znači ona bi trebala u 8. godini da ima maksimalan rod. I vek trajanja je njen 25 do 30 godina. Kažu do 7-8 kg žbun možda da, u punom rodu. Ja je prerađujem u sok, matični sok, mutni matični sok, ja je preradim u to i jednostavno samiljem je, iscedim je, pasterizujem na 78 stepeni, flaširam, to je to. Pekao sam rakiju, probao nešto malo slatkog, probao da sušim, čaj isto ono, kad se iscedi pa što ostane, onda to se osuši. Dosadašnje iskustvo u proizvodnji opravdalo je očekivanja našeg sagovornika, ali kada je reč o možda najbitnijoj karici plasmanu, rezultati nisu tako sjajni. Traži se nešto na malo. Imao sam neki kupaca malo na veću količinu što dođu uzmu, ali nije to, ja imam tu 5-6 hiljada boca. To je nešto malo u odnosu kad on dođe i uzme 200, 300, 500 boca. Imao sam nešto malo nekog izvoza, ali sve to ono ništa koliko ima ovdje. Gospodin Šarčević ipak se ne predaje. Redovno izlaže svoje proizvode na sajmovima, odgovara na mnogobrojna pitanja o svojstvima bobičastih plodova i šalje na kućne adrese svim zainteresovanim. I kako kaže, koji jednom kupi njegove proizvode, ponovo se javlja. A veća motivacija od toga mu nije potrebna. U prethodnih nekoliko godina mnoge porodice širom Srbije počele su da pronalaze siguran izvor prihoda u uzgoju gljiva. Naš naredni sagovornik, pionir u proizvodnji bukovača u Južnom Banatu, jedan je od njih, koji danas, zahvaljujući modernim pogonima, visokom nivou higijene i optimalnim uslovima gajenja, garantuje proizvod visokog kvaliteta. U selu Pločica, nedaleko od Kovina, nakon završenih studija na Poljoprivrednom fakultetu u Zemunu, novopečeni inženjer prehrambene tehnologije Marijan Paunov želeo je da se bavi proizvodnjom hrane, ali pod uslovom da ne zavisi od volje neba i ćudi prirode. Nakon detaljnog istraživanja rešio je da sistemom eliminacije dođe do pravog izbora i već na prvi pogled jasno nam je da je uspeo u toj nameri. Ispitao sam tržište, video sam da je slabo zastupljena bukovača na tržištu, to je bilo 2011. godine i naravno hteo sam da pokušam, imao sam viziju, imao sam ideju kako to da uradim, napravio sam cilj i tako je krenuo. Na početku je bilo porodični posao gde smo mi ukućani radili, snalazili se kako smo znali i umeli, pravili te supstrate, brikete, kako smo znali i umeli, čitali na internetu, pošto problem je bio tada 2011. godine nisam znao gdje da odem da naučim. Znanje i tehnologija u proizvodnji nije bilo dostupno. Tako da uglavnom smo radili sistemom probe, što je najskuplji, najteži i najduži način. Sistem učenja na ličnim greškama pokazao se i kao najbolji, jer su sad iskustvo i znanje bez dileme na strani našeg sagovornika. Pa se tako više ništa ne prepušta slučaju u gazdinstvu Paunov, a posebno ne izbor briketa koji je preduslov za kvalitetnu proizvodnju. Nažalost, moram da kažem, u Srbiji ne postoji industrijska proizvodnja briketa za bukovaču, tako da moramo da ih uvozimo svi mi koji hoćemo da se bavimo na industrijski način ovim poslom. Ima mnogo proizvođača bukovače koje poznajem lično, koji dalje prave sami brikete. Tu je problem taj što ne postoji konstantnost u kvalitetu. Jednostavno, ozbiljno i zahtevno tržište zahteva konstantnu količinu kvalitetnog proizvoda, što može da isporuči samo industrijska proizvodnja. Ja moram da znam tačno kog dana ću da unesem, kog dana će početi da rađe, kog dana ću ja ubrati, da bih mogu da garantujem mušterijama kog dana će taj proizvod biti kod njih. To je jedini način. U 4 objekta u kojima se mesečno ubere 5 tona bukovače, sve je strogo kontrolisano. Proizvodni ciklus ide tako što se prostorije pripreme, znači očiste, dezinfikuju, ubace se briketi i onda ide period inkubacije. U zavisnosti od soja koji je zasejan u briketima, period inkubacije može biti od 15-16 dana do 24-5 dana. Nakon toga ide period plodonošenja, rađe prvi talas, on se bere. Otprilike kada krene prvi talas, potrebno je 4 do 5 dana da se završi berba. Nakon završetka berbe, 6 do 7 dana pauze, kreće drugi talas i tako idu za treći talas. Ukoliko se čeka treći talas. Ja u proizvodnji ne koristim nikakve hemijske sredstva, samo vodu koja služi za vlaženje i održavanje vlage u prostoriji i ništa više. Tako da ne može se reći da je organski proizvod jer nemam sertifikat, ali gaji se po principima organske proizvodnje. A kada se proizvodni proces privede kraju, roba se sprema za 2 najveća i najzahtevnija tržišta, beogradsko i novosadsko. Kada se ovo ubere ide u gajbice, posle toga ide u rashladnu komoru gde spuštam temperaturu na +2 do +3 stepena i ide na tržište kao svež primarni poljoprivredni proizvod u rinfuzu u gajbicama ili se pakuje u tacne, od po 400 grama otprilike tako ide. Kada je 2011. godine naš sagovornik započinjao sa uzgojem bukovače, priznaje da su informacije o svojstvima ove gljive bile ograničene, te je u potragu za kupcima sam išao, od pijaca do radnji, sa gajbicom i flajerima u rukama. Danas je na sreću situacija dijametralno suprotna. O bukovači se mnogo zna, telefon stalno zvoni i traži se koji kilogram više, pa se zato kuju još ambiciozniji planovi o proširenju proizvodnje u ovom južnobanatskom gazdinstvu. Stoga je i naš domaćin sve sigurniji da je pre 8 godina doneo ispravnu odluku. Stigla je naša alijansa. Alijansa, novi fungicid u borbi protiv plamenjače i crne pegavosti u krompiru i paradajzu, kao i plamenjače u vinovoj lozi. Galenika Fitofarmacija, pravi put u zaštiti bilja. Poljoprivrednici širom sveta veruju proizvodima iz familije Afirm. Došlo je vreme za sledeću generaciju proizvoda Afirm Opti. Afirm Opti je inovativna formulacija koja je specijalno napravljena za suzbijanje gusenica raznih štetočina iz reda leptira u voćnjacima. Nova Vizik tehnologija proizvod čini jednostavnijim za korišćenje, efikasnijim i pouzdanijim u zasadu, jer obezbeđuje uštedu preko dužeg perioda zaštite, povećane efikasnosti i sve to uz nižu količinu primene u kombinaciji sa naprednom Pepite tehnologijom za formulaciju granula. Najnovija Vizik tehnologija formulacije proizvoda štiti čestice aktivnog sastojka emamektin benzoata od razarajućeg efekta UV zračenja. Produžava zaštitu do 2 nedelje, povećavajući efikasnost i pouzdanost. Pored toga, štit na površini lista optimizuje otpuštanje emamektin jedinjenja. To obezbeđuje više vremena za upijanje i distribuciju proizvoda kroz list. Stoga, Vizik tehnologija štiti i donji deo lista kao i sam plod. Pepit naprednu tehnologiju formulacije granula karakteriše lako rukovanje, bezbedno za korisnika i superiorna svojstva nanošenja. U pitanju su granule, ali se ponašaju kao tečnost kada se sipaju u rezervoare prskalica, gotovo bez formiranja prašine. Afirm Opti pomešan sa vodom brzo se rastvara i može odmah da se nanosi. Afirm Opti sa Vizik i Pepit tehnologijom, vaš izbor. Globus je selektivni herbicid koji efikasno suzbija uskolisne korove u suncokretu, soji i šećernoj repi. Globus, pravi put u zaštiti bilja. Uživajte i u domu. i u dvorištu. Za život bez buba, krpelja, komaraca. Budite bezbrižni. Ajkon brine. Nukleus. Sistemični fungicid sa dvostrukim mehanizmom delovanja. Efikasno suzbija prouzrukovače plamenjače i antraknoze. Formulacija umanjuje mogućnost spiranja kišom. Karenca u paradajzu 7 dana. To je Nukleus. Afirm Opti, insekticid, specijalista za gusenici i leptire u voćnjacima. Vizik tehnologija, efikasnije i pouzdanije delovanje. Produžena zaštita ploda i obe strane lista do 2 nedelje. Kratka karenca, Afirm Opti, Syngenta. Nedavna najava u medijima da će ubuduće pod većom kontrolom biti upotreba sredstava za zaštitu bilja izazvala je određeno komešanje, ali ne i konkretne reakcije poljoprivrednika. Razlog je verovatno činjenica što je rok za primjenu izmjena zakona o zaštiti bilja pomeren na 2022. godinu, ali mi smo rešili da se blagovremeno raspitamo šta to proizvođača u perspektivi čeka, kako ipak ne bi bili previše iznenađeni. U Upravi za zaštitu bilja od šefa nadležnog odseka smo saznali da su u martu usvojene izmene zakona o sredstvima za zaštitu bilja koje se delimično odnose na registraciju pesticida, a delimično i na primjenu koja se upravo tiče naših poljoprivrednika. Novina je uvođenje termina profesionalnih korisnika sredstava za zaštitu bilja. Pod njima se smatraju sva ona lica koja dolaze u kontakt bilo svojom profesionalnom aktivnošću ili stavljanjem svojih poljoprivrednih proizvoda na tržište. Smatraju se profesionalnim korisnicima i tu se prvenstveno misli na poljoprivredne proizvođače, ali i na one koji koriste sredstva na nepoljoprivrednim površinama, u šumarstvu, na distributere, pružaoce usluga, skladištare, znači sve one koji rukuju sredstvima za zaštitu bilja. To i jest bio cilj ovog zakona, da svi oni prođu jednu obuku kako bi se zapravo upoznali sa sredstvima sa kojima rukuju. Znači u smislu njihove pravilne upotrebe, rizika koja ta sredstva nose, zatim prvenstveno da zaštite sebe, svoje zdravlje, ali i zdravlje ljudi, životinja i životne sredine. Posle izmena zakona potrebno je doneti pravilnike koji će regulisati tu oblast pa i način obuke poljoprivrednih proizvođača. Prolaskom kroz ove obuke oni dobijaju jedan sertifikat na osnovu kog će moći da kupuju sredstva za zaštitu bilja u registrovanim objektima, znači u poljoprivrednim apotekama koje imaju namenu, jer prosto apelujemo i naglašavamo u tim registrovanim objektima jer je sve češća kupovina i prodaja na pijacama, na mestima koja nisu za to registrovana, preko interneta, i zato je važno da korisnici sredstava kupuju sredstva koje imaju registracioni broj ministarstva i uputstvo i deklaraciju na srpskom jeziku. Obuka će se odvijati preko područnih poljoprivrednih savjetodavnih stručnih službi, eventualno i srednjih poljoprivrednih škola, gde postoji stručan kadar. Jedan od aspekta cele priče o optimalnom korišćenju pesticida u zaštiti bilja su mehanizacija i dodatna oprema koja mora biti potpuno tehnički ispravna. Profesionalni korisnici će imati obavezu da urade kontrolno testiranje svojih uređaja za primjenu. To će biti periodični pregledi i mi smo imali jedan projekat sa Italijanima gde smo dobili opremu za kontrolno testiranje uređaja za primjenu pesticida i ta oprema je podeljena na nekih 30 punktova. To su uglavnom poljoprivredne stručne škole i poljoprivredne stručne službe koje imaju zaposlena stručna lica iz oblasti mehanizacije koji su prošli te obuke i imaju obavezu da izvrše testiranje uređaja i da ih vidno obeleže da su to kontrolisani. Jer bez obzira koliko imate dobro sredstvo i da ga primenjujete u pravo vreme i na pravi štetni organizam, ukoliko vam je oprema nije u redu, efekat izostaje. Koliko je ceo projekat uvođenja reda u oblast upotrebe hemije u proizvodnji primarnih poljoprivrednih proizvoda zapravo neophodan, čuli smo i na terenu od jednog od savjetodavaca za zaštitu bilja koji je u kontaktu sa poljoprivrednicima svaki dan i dobro zna šta se dešava u praksi. Što se tiče sredstava za zaštitu bilja i upotreba pesticida, u zemlji Srbiji stvari mora da se menjaju, to jest stvari mora da se uređuju. Stvari se uređuju zakonom i određenim pravilnicima koji će pratiti te zakone pod uslovom da se ti pravilnici poštuju. Naša sagovornica smatra da zakon iz 2009. nije uneo previše reda kako se očekivalo i da bi sada pristup morao da bude daleko ozbiljniji i zbog pravilne zaštite i veće produkcije zdravstveno bezbedne hrane, ali i zdravlja samih proizvođača i zaštite životne sredine. U ovoj igri moraju ostati samo ozbiljni. Znači, pesticidi ne mogu da se prvo prodaju na način koji se prodaju danas, da može da ga kupi apsolutno bilo ko. Znači, pesticide bi mogo da kupi, onako kako se to radi u Evropi, prvo da ga proda i preporuči neko obučen, a drugo da pesticid može da koristi samo onaj koji ima gde da ga upotrebi. U smislu da ima adekvatnu površinu, da je ta površina registrovana i da se zna koju će količinu pesticida potrošiti. Znači, to je prvenstveno što bi trebalo da se menja. Znači, sama prodaja pesticida ne može biti više ovakva. Znači, to je pod jedan. Pod dva, da li proizvođači imaju svest? Naravno da postoje proizvođači koji imaju svest. Postoje proizvođači koji nemaju svest. Znači, prosto postoje jedni i drugi. Svest mora da se menja. Znači, prvenstveno mislim o tome da to što radi, da mora da radi iz određenih razloga ako postoje uslovi za biljne bolesti, a znamo da šta su uslovi za određene biljne bolesti i mora da se poštuju karence. Karenca je moment koji treba da prođe od momenta poslednjeg tretmana do bejanja. Dakle, prodaju pesticida i savjet proizvođačima čime i u kojoj koncentraciji treba da obavljaju zaštitu useva mogu da daju samo diplomirani inženjeri poljoprivrede smer zaštite bilja, odnosno fitomedicine. Poljoprivrednici moraju da znaju da samo sa preporučenim preparatima kupljenim u poljoapotekama mogu da obavljaju zaštitu. Prskalice i dizne morat će da prođu kontrolu tehničke ispravnosti kako se hemija ne bi rasipala, a učinak zaštite bio neadekvatan. Ambalaža će morati da se odlaže na tačno određena mesta kako bi se zaštitila životna sredina. Ništa novo nije reći da je Srbija, nažalost, zemlja apsurda. Mnogo toga namernici koji nas pohode, a dolaze iz nekih smislenije uređenijih i ekonomski efikasnijih sistema, teško mogu da pojme. I naredna naša beleška svedoči o tome koliko posledica smo spremni da pretrpimo i odbolujemo, a da pritom one u 21. veku nisu sudbinski neminovne. Godina koja je voćare u cijelom regionu stavila pred ekstremne izazove proizvela je značajne posljedice. Dugotrajne padavine uticale su na smanjenje produkcije, pojavu više bolesti i patogena, a led je u pojedinim krajevima obesmislio sva dosadašnja ulaganja, trud i očekivanja voćara. Ipak, baš ovakve godine ukazuju na vrednost tehnologije koja se primenjuje. Naime, uprko svim nedaćama, nemalo je farmera koji i od ove sezone mnogo očekuju. U to smo i sami imali prilike da se uverimo na danu voćarske proizvodnje koji je u Vinči kraj Topole upriličila kompanija Galenika Fitofarmacija, najveći domaći proizvođač sredstava za zaštitu bilja. Veliki broj poljoprivrednih proizvođača iz okoline Šumadije, a i regiona, naravno i naših prijatelja i partnera iz Vojvodine, je došlo na ovu manifestaciju. Do sada u ovom periodu su rezultati vidljivi. Naravno, ko je obavljao tretmane i bio u kontaktu sa stručnim timom kompanije Galenika Fitofarmacija, kao što možemo vidjeti u ovim zasadima danas na organizovanju dana polja, vidi se da je stanje na terenu dobro. Partner Galenike Fitofarmacije ovom prilikom bio je Agrol iz Temerina, preduzeće koje godinama unazad drži jednu od liderskih pozicija u razvoju savremenih sistema za zaštitu voća, moderne voćarske mehanizacije, te opremu za konfekcioniranje i pakovanje voća. A upravo taj asortiman proizvoda je danas i najslabija karika proizvodnog lanca proizvođača iz jednog od naših tradicionalno najznačajnijih voćarskih regiona. Po mom mišljenju, u ovom kraju dosta nedostaje savremene tehnologije koja bi bila propraćena pod broj 1 sistemima kap po kap, uz koje danas možete da dajete vodu i prihranu savremenim sadnicama koje imaju 5, 7 i više prevremenih grana. Zatim nedostaju protivgradne mreže da biste imali zaštićen krajnji proizvod, odnosno plod, bilo da je to jabuka, breskva, nektarina ili eventualno kajsija, višnja, trešnja, bilo koja voćna vrsta. I mislim da nedostaju i savremene mašine koje bi svu tu hemiju i preparate uneli u zasad. Ni mnogo više novca i bolja organizacija sistema protivgradnih raketnih stanica ove godine brojne poljoprivrednike nije poštedala katastrofalnim šteta. Opet, oni koji su voćnjake obezbedili protivgradnim mrežama nisu mnogo ni marili za njihovo dejstvo. Danas se savremena proizvodnja ne može bazirati nad otvorenim nebom bez protivgradnih mreža. One su tu i imaju neku svoju višenamensku funkciju, kao što sama reč kaže, štite protiv grada, to je osnovna i primarna funkcija. Zatim rade zasenu, određene sorte su veoma podložne menjanju boje, dobijaju crvenilo. I treća njihova uloga jeste da štite od insekata, ptica ili drugih životinja. Kad odlučite da investirate u protivgradne mreže, imate više mogućnosti da dobijete i određena sredstva kao povrat te vaše investicije. Tako da sama ta investicija, kada se uzme i deo subvencije, nije toliko na kraju strašna, a ako uzmemo u obzir da se ulaganje u protivgradni sistem isplati i posle prvog grada, gde vi sigurno imate na kraju plasman za razliku od komšije koji možda nema protivgradne mreže i ostaje bez roda za ovu godinu, a da ne pričamo o kupcu koji će otići kod nekog drugog, videti njegov kvalitet, tako da definitivno se isplati uložiti u protivgradni sistem i podići neki savremeni zasad gde je sve od početka do kraja kontrolisano. Treći temelj pouzdane proizvodnje oslanja se na adekvatnu hemijsku zaštitu voća. Na ovaj ili onaj način, to je nešto što svi voćari čine. Ipak, stručnjaci tvrde da bez obzira na to kojim se preparatima štite zasadi, nimalo beznačajno nije kakvom opremom to rade. Jedan dobar atomizer, da bi radio svoju funkciju, prvenstveno ne sme da opterećuje traktor. Samim tim mora da ima dobar prenosni mehanizam, dobru pumpu i elisu koja će praviti veoma velik vetar, gde će gubitke hemije u samom međurednom prostoru smanjiti na minimum. Kao što smo tu malo prikazali, radom naših atomizera može se vidjeti da apsolutno nema nikakvih kapi koje sklizaju sa samog lista, već smesa koju vi nanesete na list ostaje kompaktna i sjedinjena, pogotovo ako dodajete još neke lepkove ili slično. Apsolutno ne treba da se bojite nekog rizika da ćete imati velike gubitke hemije. Pored toga, veoma je bitno da imate dizne koje su vrhunskog kvaliteta, u našem slučaju su mesingane sa antikapajućim membranama koje su od keramike, a ne da koristite plastične dizne. Vinčanski voćari imali su priliku da se upoznaju i sa novim rešenjima koje su atomizere naoružale prednjim ventilatorom, koji u odnosu na uobičajeni zadnji ima bar dve značajne prednosti. Takav sistem vetra vam omogućava da otpadke posle rezidbe ili višak lišća ne ulazi u samu elisu i ne koči rad atomizera. Pored svega toga i svih navedenih karakteristika, veoma je bitno napomenuti da na tim načinom i sa ovom elisom nema mogućnosti da vetar, odnosno hemija, dopre do samog šofera, vozača, odnosno traktoriste, i veoma je velik akcenat stavljen na prvenstveno i naše zdravlje. Za razliku od seoskih domaćinstava koja u lepo uređenom ambijentu dočekuju goste željne mira, svežeg vazduha i domaće hrane, gazdinstvo porodice Petrović u Paštriću kod Mionice od kapije pa nadalje izgleda sasvim drugačije. U prvom planu su biljke, najviše autohtone vrste starih sorti voća, a odmah u oči pada i kamen, čije veličanstvo u ovom domaćinstvu ima svoj muzej. Kada svemu dodamo i kuću čaja, a od domaćih životinja samo magaricu lalu, cijela priča dobija više nego specifičnu dimenziju. Predrag Petrović, biolog, za komšije i prijatelje Samopeca, ceo život je posvetio prosveti i obrazovanju mladih. Začetnik je ideje o istraživačkom pokretu i poznat kao čovjek koji poznaje svaku stopu u ovom kraju. Jedna od ćerki, a obe su također biolozi, osnivač je banke gena i semena starih sorti voća, povrća, ratarskih kultura i drugog bilja. Zato nije čudo što je kompletno dvorište u sortama koje se danas retko gde sreću, a mnoge biljke potiču s početka prošlog veka. Filozofija življenja u selu podrazumeva što manje troška i nevelika neka proizvodnja. I podrazumeva su život sa biljkama i životinjama, sa ambijentom gde je vaše gazdinstvo. Mi naše proizvode delimo sa životinjama u okruženju. Mi zovemo tu sitnu trešnju vrapčara. Ona je za mene najbolja, zato što je prva. Bez obzira na ukus, ove kasnije veoma mogu da budu mesnate. Zatim postoji za mene ovde trešnja vukošanka, gukošanka. Verovatno od ljiga je, od gukoša doneta u naš ovaj ambijent. Njeni plodovi nisu nešto najkrupniji, ali su najslađi. Od njih se prave pite najbolje od trešanja. A divlja ruža za slatko, ona je uzeta iz Bakarinog perivoja, supruge Vojvode Mišića, Luize. Pošto ona družila s mojom babom, pa mnoge biljke ovde iz njenog perivoja su preseljene, sačuvane. Dakle, ruža od koje se pravi slatko, selen, kaloper, mala kolekcija, nažalost, 7 sorti perunika. Dakle, srpska avlija, dvorište, kako god ga zvali, u okućnici podrazumeva da ima nešto od cveća, da ima lekovitog bilja, začinskog bilja, ali da ima voćki koji su tu blizu, kaplju na dohvat ruke. Domaćin nam dalje nabraja stare sorte kruški, pa jabuka poput ilinjače bez koje nema prave pite, i tako stiže do džanarike koju danas više niko ni ne spominje. Džanarika je ona nosila sokova, ali nekako nama sramota. Zamislite, kupujem sok od džanarike. Dok smo se mnogo pogospodili seljaci, oni se stideli svoje džanarike. Sad je ona postala otkriće. Neprskana, nikla i svikla na nekom terenu, na ovom terenu gde raste, rađa obilato u obali i samo motkom kad je pripretite, omlatite, ti plodovi su ekstra. Sve imaju u sebi. Iskustvo našeg sagovornika govori da je dobiti bitku sa svetski atraktivnim turističkim destinacijama teško, ali da vredi pokušavati, pre svega jedinstvenom ponudom. Živi, pulsira Srbija. Tamo ona živi, van gradova. U punom smislu reči, gosti ovde dožive prvo prirodu, dožive ovu tišinu. Vide šta je gajeno nekad i zbog čega je to gajeno tada. Da vide da moguće skuvati čaj ne samo od kesice, hibiskusa, zelenog, crnog, kako li već, tih kamelija i sveta, da je moguće skuvati čaj od nane, matičnjaka, vranilove trave, lipe, i kad ste zdravi i kad malo kunjate. Pa eto, taj utisak i priča o suživotu sa biljkama i životinjama na ovim prostorima, poštovanje prirode i njenih zakona, to bi bila neka priča koju mi nudimo ovdje. Posebne kamene gromade krasi gornji deo dvorišta i svaka je posvećena jednom znamenitom čoveku iz Valjevskog kraja, samo je Njegoš u neku ruku ovde gost. Kamen je pored bilja obsesija našeg domaćina, pa je cela jedna zgrada pretvorena u muzej koji za đake ima obrazovni značaj. Zahvaljujući što živimo na kamenu, a mnogi žive i od kamena, mi smo uspostavili muzej kamena. Priču o kamenu kao geološkom fenomenu, planetarnom našem fenomenu, najmanje ispričano kroz školovanje, uz pomoć Geološkog zavoda, fakulteta, vrhunskih geologa naše države Srbije, da tu priču ponudimo turistima, pre svega deci, i iznenadili smo se koliko oni više vole čak i kamen od preparata i živog sveta. Prosto kao biolog sam malo i ljubomoran na kamenje. Prva kuća nam je bila u pećini, prvo oruđe od kamena. Od kamena i danas zavisimo, a tu odmah je i biljni svet koji smo zatekli, sa kojim smo živeli, a kojeg smo se odrekli zarad većih prinosa i veće zarade. Obeležje svakog seoskog domaćinstva trebalo bi, prema rečima našeg domaćina, da budu stare sorte koje rastu i bez neke velike nege, a nude nam obilje starih ukusa i mirisa, bez kojih nema gotovo ni jednog specijaliteta domaće kuhinje. I to bi bilo sve za ovo izdanje emisije Farma. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, Facebook stranica, Instagram profil i YouTube kanal. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.